A evo, pošto je došao ovdje sad pri kraju ove školske godine do nekakvih isteka mandata i možda čak i nekih nesporazuma, a posle mene će vam se vratiti i vaš i naš godišnji jedanatelj Miro Bušo. Živjeli, hvala. Hvala našem gradonačelniku na ovim najavama mojim. Hvala vama, dragi prijatelji, dragi roditelji, dragi učenici, dragi moji dugogodišnji kolege u gimnaziji Pradomljenika Mandića i svi oni s kojima sam radio 40 godina kao profesor i 18 godina kao radnik. Prije svega čestite vama, dragi maturanti, na završenom srednjoškolskom obrazu. To je 67. generacija naših maturanata, divnih i krasnih, njih 104. Od njih se 104, 27 je oslobođeno maturi. Srednja ocjena je iznimno velika, ali molim vas, nemojte više gledati na te srednje ocjene. Danas smo se dosti događanja da nam oni drugi koji nemaju odličan uspjeh ili nešto drugo bivaju etiketirani, označeni kao manje vrijedni. Pomozimo jednim drugima, pomozimo našim učenicima, pomozimo svima da budemo bolji. Danas i sutra kad odlazimo u svijet, također pomozimo jednim drugima, ne činimo mutne stvari i ne činimo neke stvari koje mogu biti jedan težak čina, to je izati svog prijatelja ili tako nešto. Pomozimo svim našoj djeci, svim našim učenicima, čestitke našoj Viktori kao učenici generacije, čestitke našoj Francuskoj. Čestite našoj Francesoj Pavković u dalekoj Kanadi, koja je evo već 7-8 godina sponzor i darovatelj našem učeniku generacije i gimnazije i srednje strukovne škole. I zaista evo sa ovog mjesta kultnog, ja bih rekao, 18 godina sam vas pozdravljao. Želim vas na isti način pozdraviti. Bilo je tu i patetičnih govora. Bilo je tu govora ono kao vi mislite, evo mi smo došli, gradonačelnik, načelnik, ne znam ja, ministar, da odradimo onaj svoj misao i da kažemo neke svoje riječi. Ne, to su bile iskrene riječi. Ja se sjećam da te riječi nose duboku poruku svima vama, svima nama. Kad sam bio student i radio svoj diplomski rad na temu razvijenosti općina u Bosni i Hercegovini, tada je bilo 108, Neum je bio 108, a Široki Brijeg po razvijenosti je bio 104. općina. Danas je Široki Brijeg među 5-6-7 općina. To ste vi stvorili, vaši roditelji, vaši djedovi. Čestite gradonačelnice i njegove ekipi i nemojmo precjenjivati ničiji rad. Želim da taj rad se prepozna i vidi i tako. Široki Brijeg je danas je među najnerazvijenijim gradovima u Bosni i Hercegovini. Znamo mi svoje probleme i ne želim da drži neke političke govore ovdje, ali uistinu kao ravnatelj dugogodišnji, kao odgajatelj ljudi, mladi koji odlaze u svijet, mislim, želim to reći. Dakle, želim još istaknuti, evo, jedan važan moment danas, možda ga se malo od vas roditelja sjeća, ali ja želim to istaći. 19. svibnja 1993. godine kao dobrovoljac i veteran Domovinskog rata i čovjek koji je zbivao iz nastave zbog rata 2-3 godine, došao sam na Brijeg u svoju gimnaziju. Pokojni predsjednik Franjo Tuđman treći put je obnovio gimnaziju. Ona je otvorena 19. svibnja 1993. godine na zadovoljstvo svih nas, ukupno 20 i više tisuća ljudi. To je bio jedan veliki čin, jedna velika gesta za grad naš, za grad naš Široki Brijeg. Dragi moji, želim vam puno sreće u životu. Želim vam puno sreće i ona pjesma od poznatog pjesnika koja kaže: ostajte ovdje sunce tuđeg neba, neće vas grijat ko što ovo grije, grt su tamo zaloga i kruha, gdje svoga nema, gdje brata nije. Ja umriću. Ja umriću, Brijeg se neće maći, ta plava skamenjena vječnost. Neka živi naša gimnazija i neka živi naš Široki Brijeg.